Vijeće ministara Bosne i Hercegovine spremno je pružiti pomoć Francuskoj nakon terorističkih napada u Parizu, a već je ostvarena dobra saradnja preko Interpola i Europola. Poručeno je to sa sinoćnjeg sastanka Udarne grupe za borbu protiv terorizma. Na sastanku je zaključeno da mir i sigurnost zemlje i njenih građana nemaju cijenu. Zaključak je da ćemo mi kao Vijeće ministara vrlo aktivno i vrlo konzistentno nastaviti raditi na provedbi strategije za borbu protiv terorizma i svih oblika ekstremizma, da ćemo i dalje dati svaku vrstu suporta i pomoći našim policijskim i obavještajnim agencijama, posebno tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Sigurnost je podignuta na svim nivoima, uključujući i granicu, a poduzeti su mjere i radnje na osiguranju diplomatsko-konzularnih objekata. Sigurnosne strukture Bosne i Hercegovine ostvarile su intenzivnu saradnju sa francuskim obavještajnim službama i policijskim agencijama, kao i preko Interpola i Europola. Putem Interpola razimenjujemo određene informacije, zajednički sa njima tragamo za određenim brojem osoba za koje postoje sa njihove strane indicije da su umješane u ovaj teroristički događaj u Parizu i odmah da ne bi bilo bilo kakve zabune, ne odnosi se na bilo kakvu vezu sa Bosnom i Hercegovinom, državljanima Bosne i Hercegovine ili sa strancima. U odnosu na sve te zahtjeve koje su došle od tog momenta do nas u odnosu na lica i za neke druge stvari, operativno smo spuštali na niži nivo gdje smo u jednom kratkom vremenskom periodu dobili povratne informacije. Na sastanku je istaknuta podrška daljem jačanju tužilaštva BiH u borbi protiv terorizma i svih oblika ekstremizma. Tako bi do nove godine tužilaštvo trebalo dobiti 8 novih tužilaca za koje je Vijeće ministara obezbijedilo sredstva prošle godine. Tu jednostavno država ne može i ne smije da štedi. Znači, ovakve stvari naravno ne mogu se spriječiti, ali moramo biti još mi mobilni u ovom svemu. Zajednički je ocjenjeno da koordinacija između policijskih tijela treba biti još bolja kako bi bila spremna za nepredviđene situacije.